Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas ću praviti jednu veoma laganu tortu sa breskvama. Ja vas pozivam da ostanete sa mnom do kraja ovog videa da pogledate kako će izgledati i kako ću raditi ovu predivnu tortu. Sad ću miješati jedan masni biskvit za ovu tortu sa breskvama. Ja ću najprije staviti 170 g putra, koga ću izmiješati sa 225 g šećera. Kad ste malo umiješali da bude kremasto, dodat ću 4 jaja, ali jedno po jedno. Sljedeće dodajte 50 ml ulja. Zatim dodajte 340 g brašna, ovdje imam i pola kašice sode bikarbone i 2 kašice praška za pecivo. A ovdje imam 300 ml mlijeka, pa ću dodavati postepeno. Vrlo kratko miješajte i smjesa je gotova. Evo i dobila sam finu kremastu smjesu. Ja ću ovu smjesu peći u ovome velikome plehu. A generalno, ako pravite okruglu tortu, ovo vam je dosta za 3 kore. Ili u tepsiji 20x30 možete također ispeći 3 kore. Prije nego što istresemo ovu smjesu u ovu tepsiju, ja ovdje imam 50 g mljeveni badema, pa samo ću ovako posuti. I sad ću staviti ovu smjesu. Generalno kad pravite kolače sa voćem, morate malo imati čvršći biskvit. Znači ili ovaj masni, kako se zove još. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo pecite 20 do 25 minuta. Ovo kad bude gotovo, ja ću razrezati na 2 dijela da dobijem 3 kore, pa će to biti onako više udugačko torta. Sad ću završiti i kremu za ovu tortu sa breskvama. Ovdje sam stavila 400 g krem sira, 175 g putra i 150 g šećera u prahu. Pa ću to sad dobro izmiksati. Evo, smjesu sam umiješala. Ovo će biti malo gušće, ali ne brinite, kad stavim voće, to će biti taman. Sad ću dodati 250 g isjeckanih bresaka. Imaju još dosta onako tekućine, tako da će biti super. Fil sam podijelila na 2 dijela, na 2 mjesta ću filovati. A kore sam također izrezala na 2 dijela, dobijem 3 kore. Sad sam stavila prvu koru, a ovdje imam i sok koji je iz kompota bio zajedno sa breskvama. Pa malo natopite ovu koru. Stavit ću prvi dio fila. Sad ću staviti drugi dio ovoga biskvita, drugu koru. Ja malo skinem ovu kožicu od ovog biskvita, ali nije neophodno. I stavit ću drugi dio fila. I evo, to sad izgleda ovako, sad ću ostaviti da prenoći, da se fino stegne i onda samo na kraju malo ukrasiti po želji. I evo, ja sam na ovaj način završila ovu tortu sa breskvama. Znači, najprije sam izmutila 2 šlaga, namazala svud okolo, pa sam do čokolade pravila ovu ogradicu. To ste imali prilike da vidite kako sam to radila i malo stavila dozgo bresaka i to je to. A sad ću vam i odrezati jedan komad da vidite presjek torte. A sad ću ja ovako probati odrezati jedan malo veći komad.
I evo ga, presjek izgleda ovako. Predivna, lagana tortica. Ovo je moja torta sa brisklama. Jedna lagana, ukusna, fina tortica. A pošto nam dolazi ljeto, eto prilike da i vi napravite. Hvala vam još jednom što ste pogledali ovaj video i bili danas sa mnom. A uz tradicionalni pozdrav Hristos Voskrese svim mojim dragim pratiocima, prijateljima kanala i vjernicima koji obilježavaju ovaj Uskrs po julijanskom kalendaru, želim sretan i veseo Uskrs. Da u zdravlju, sreći i veselju provedete ovaj najveći hrišćanski praznik u krugu svojih najdražih i da se samo čuje smijeh i radost. Svako dobro vam želim, a mi se uskoro vidimo s nekim novim prijedlogom. Do tada sve vas puno ljubim i pozdravljam.